U okviru Europskog operativnog programa konkurentnosti i kohezija određen je još jedan ekološki projekt. Općina Kamanje dobila je novo mobilno reciklažno dvorište. Cijeli projekt novog mobilnog reciklažnog dvorišta predstavio je načelnik općine Damir Mateljan. Dakle, nabavka pokretnog mobilnog reciklažnog dvorišta za općinu Kamanje realizirana je u suradnji sa Ministarstvom okoliša, odnosno Fondom zaštite okoliša i Županijskom razvojnom agencijom. Županijska razvojna agencija nam je pripremila ovaj projekat i pomaže nam u provedbi samoga projekta. Vrijednost projekta iznosi 180 tisuća kuna, od toga je 150 tisuća kuna sufinancirano sredstvima europskih fondova, odnosno iz programa Kohezija i konkurentnost. Ovo mobilno reciklažno dvorište uistinu je mobilno, naime osim samoga dvorišta koje sadrži 43 frakcije za odvajanje otpada, između ostalog i opasnog otpada. Ono ima i prikolicu pa se na taj način dakle, može odvoziti iz mjesta u mjesto i tim imati onu svoju osnovnu praksu, a to je dakle, da je ljudima na pragu, odnosno da ljudi na svom pragu mogu odvajati otpad. Ono što je nama zapravo cilj nam je ono što je cilj zapravo cijeloj Hrvatskoj, to je već ove godine smanjiti, odnosno povećati uporabu, odnosno recikliranje komunalnog otpada iznad 50%. Znamo da je taj cilj do 2035. za Europsku uniju 75%. Ja sam uvjeren da će ovaj jedan mali segment općine Kamanje doprinijeti tome da Hrvatska ispuni te svoje kvote i da Karlovačka županija sa sadašnjih 17% uporabe, odnosno recikliranja komunalnog otpada, naraste na prihvatljivih 50% i više od toga. Mateljan je objasnio i kako bi reciklažno dvorište trebalo funkcionirati u praksi. Ovo reciklažno dvorište, dakle, daće se na upravljanje toj tvrtki koja će onda, naravno, u dogovoru sa mjesnim odborima, u dogovoru sa općinom, u određenom vremenu ovo reciklažno dvorište mobilno opsluživati, dakle, sva mjesta, sva naselja u općini Kamanje. Mobilnim dvorištem upravljat će komunalna tvrtka Azelija Eko. Znači, općina i Žakanje i Kamanje, evo, dosta su ljudi savjesni i u biti najviše, vjerojatno možda ta blizina granice i tog dijela je, vidimo u količinama odvajanja da su u biti najjači, najviše odvajaju. Ne? Evo, i s ovim mobilnim reciklažnim dvorištem, ja vjerujem da će se ta stopa odvajanja povećati još više. A način sam, znači, mi smo u zakonskoj regulativi, moramo znači, imati mobilno reciklažno dvorište po svim mjesnim odborima iznad određenog broja stanovnika. Po mjesnim odborima moramo svaka tri mjeseca jednom obići mjesni odbore i normalno u cijenu odvoza je uključeno i mobilno reciklažno dvorište, naravno i zbrinjavanje tih vrsta. Jel? A samo mobilno je malo više da se približimo ljudima, odnosno dostupnost tih lakše je u svakom mjestu, pa ljudi na određene dane dobiju obavijest, dopelja se mobilno reciklažno dvorište i odradi se taj dan u mjesnom odboru. S tim da evo moram naglasiti, ljudi iz općine Kamanje su također vozi u naše fiksno reciklažno dvorište ili u Ozlju ili u Žakanju. Evo i ovim mobilnim ćemo to još malo povećati i osigurati bolju uslugu korisnicima.